Točku dnevnog reda, to je donošenje zaključka o prihvaćanju izvješća o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2014. godinu. S nama je članica Savjeta mladih grada Koprivnice Ivana Dujak, koju molim da na kraju rasprave odgovori na pitanja ukoliko će biti potrebno. Molim predsjednika Odbora za obitelj i mlade Željka Vugrinca da iznese stav odbora. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Odbor je na današnjoj sjednici jednoglasno podržao izvješće o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2014. godinu. Zahvaljujem. Molim gradonačelnicu da iznese svoje mišljenje o navedenom izvješću. Evo, pozdravljam našu mladu kolegicu Dunjak. I predlažem da na temelju članka 40 Poslovnika gradskog vijeća podnosim mišljenje o točki 3 dnevnog reda gradskog vijeća i podržavam izvješće o radu Savjeta mladih grada Koprivnice. Kao što smo i rekli na samom odboru, vidi se vezano uz novi saziv od 8. mjeseca da će ovaj saziv našeg savjeta mladih biti bolji, jer i temeljem ovih aktivnosti koje su već odrađene u ovih protekla par mjeseca, vidi se napredak i čestitam. Zahvaljujem. Evo, konstatiram da nas je sad 19 prisutno na sjednici i otvaram raspravu po ovom izvješću. Ima zainteresirani za raspravu, kolega Vugrinec, izvolite. Također bi se pridružio gradonačelnici i čestitkama u ovom sazivu Savjeta mladih, ako uzmemo u obzir da su konstatirani u kolovozu 2014. godine, znači da su praktički u 2014. imali vremenski period od 4 mjeseca u kojih su imali nekoliko aktivnosti, čime dokazuju da su zainteresirani i aktivno žele sudjelovati u programima i radu mladih u gradu Koprivnici, te sam isto tako siguran da sljedeće izvješće za 2015. godinu će biti bogatije i kvalitetnije. To još jedan put čestitam. Zahvaljujem. Ima još zainteresirane za raspravu? Ako ne, zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu Savjeta mladih grada Koprivnice za 2014. godinu. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće sa 19 glasova jednoglasno donijelo predloženi zaključak. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda, a to je donošenje odluke o uključivanju u program poboljšanog kreditiranja poduzetništva i obrta kreditom do uspjeha 2014. Prva mjera, kreditom do konkurentnosti. Pa molim predsjednika Odbora za gospodarstvo, razvoj grada i zaštitu okoliša Stanislava Biondića da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog koji upućuje gradskom vijeću na usvajanje. Zahvaljujem. Da li predlagateljica želi uzeti riječ? Molim gradonačelnicu da izađe. Pa evo, drago mi je da smo na odboru donijeli jednoglasnu odluku. Nadam se da ćemo i u gradsko vijeće da će donijeti jednoglasnu odluku vezano za kreditiranje i priključivanje ove mjere vlade koje je subvencionira sa kamatom vezano za mjerom do konkurentnosti. Odlučili smo isto tako da grad Koprivnica sa 1% kamata subvencionira, što će doprinijeti, sigurna sam, i otvaranju novih pogona i radnih mjesta u gradu Koprivnici. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Leo Forjan. Evo, poštovani kolege, ja ću biti vrlo kratak s obzirom da se radi o sinergiji ministarstva, županije, tu je i grad Koprivnica. Bilo kakva pomoć našim poduzetnicima u današnje vrijeme je dobrodošla, mi podržavamo takav prijedlog i glasat ćemo za. Hvala. Zahvaljujem. Ima još zainteresirane za raspravu? Ako ne, zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o uključivanju u program poboljšanog kreditiranja poduzetništva i obrta kreditom do uspjeha 2014.
To je odnose na mjeru 1 kreditom do konkurentnosti. Tko je za? Konstatirano je gradsko vijeće jednoglasno donijelo odluku sa 19 glasova. Prelazimo na točku 5, a to je donošenje odluke o kriterijima, mjerilima i načinu financiranja decentraliziranih funkcija osnovnog i srednjeg školstva na području grada Koprivnice u 2015. godini. Molim predsjednicu Odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport da iznese stav odbora. Na današnjoj sjednici odbor je podržao većinom glasova 5 za i 2 suzdržana prijedlog odluke o kriterijima, mjerilima i načinu financiranja decentraliziranih funkcija osnovnog i srednjeg školstva na području grada Koprivnice u 2015. godini. Na odboru je također bilo rečeno uz uvjet usklađenja s pravilnikom koji je 12.3. stupio na snagu. Međutim, na istom odboru bilo je istaknuto da su materijali za sjednicu vijeća otišli vijećnicima 11.3., a pravilnik je stupio na snagu 12.3., prema tome nije moglo biti usklađeno. Jednako tako kasnijim čitanjem pravilnika i tumačenjem od strane pravne službe došli smo do zaključka da se pravilnik zapravo ne odnosi i ni o čemu ne mijenja ono što, o čemu smo danas odlučivali. Radilo se o pitanju financiranja djece s poteškoćama u razvoju i to odjela, dakle odjeljenja, odnosno razreda, koje imamo u Centru Podravsko sunce. Ništa se u tim pravilnikom u odnosu na to ne mijenja, prema tome ja tražim da se zapravo predlažemo vam da podržite ovu odluku. Zahvaljujem. Da li predlagateljica želi uzeti riječ? Molim gradonačelnicu da se obrati. Pa evo, kao što je rečeno malo prije, ova mjera i odluka o kriterijima i mjerilima je usaglašavanje sa Vladom Republike Hrvatske koja je u veljači donijela zakon. Tako da možda da se osvrnem, da pojasnimo još malo vezano na ovu primjedbu koja je bila na odboru. A bitno je napomenuti da u članku 5 je određeno točno cijena, a da slučajno je pisalo u članku 5 treći pasos, po učeniku u posebnim odjelima za djecu s teškoćama u razvoju, i da je tu pisalo samo COR Podravsko sunce, onda to ne bi bilo dobro. Ovako, sada, ako vi imate dijete sa posebnim potrebama koje nije u Podravskom suncu, a u jednoj od osnovnih škola je, ta mjera i kriterij je vrijedi za njih. Tako da došlo je do malih nesporazuma, ali da je tu pisalo nastavku samo Podravsko sunce, onda bi morali mijenjati ovu mjeru i kriterij, a ovako se ne mora mijenjati ništa. Znači, djeca s posebnim potrebama, ako bi bili u kojoj školi, to vrijedi za njih. Evo, toliko. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. I dajem na glasovanje odluku o kriterijima, mjerilima i načinu financiranja decentraliziranih funkcija osnovnog i srednjeg školstva na području grada Koprivnice u 2015. godini. Tko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće sa 19 glasova, odnosno jednoglasno, donijelo predloženu odluku. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda. To je donošenje zaključka o pokretanju postupka podjela dječjeg vrtića Tratinčica Koprivnica na dvije ustanove. Molim predsjednicu Odbora za prosvjetu, znanost, kulturu i sport Helenu Pećimović da iznese stav odbora. Odbor je jednoglasno podržao prijedlog zaključka o pokretanju postupka podjele dječjeg vrtića Tratinčica Koprivnica na dvije ustanove. Zahvaljujem. Želi li predlagateljica uzeti, obratiti se? Molim? Melita će, dobro. Zamjenica gradonačelnika će onda, Melita Samoborec.
Dobar lijepi pozdrav svima. Poštovane kolegice i kolege, ova točka dnevnog reda je u stvari usaglašavanje sa Zakonom o predškolskom odgoju i državno-pedagoškim standardom koji govori da optimalni vrtić je veličine do 20 odgojnih skupina i do 400 djece. Naš vrtić Tratinčica je daleko veći od toga, dakle on ima već sada negdje oko 40 skupina koje su porazmještene u 11 objekata. On ima više od 800, odnosno točno 839 djece i eto ovim zaključkom bismo razdvojili vrtić u dvije ustanove. Naravna stvar da to razdvajanje je jedan proces koji će trajati, to neće ići preko noći, nego dok se ispune svi uvjeti od financijskih, od kadrovskih, od prostornih uvjeta, ali uglavnom mi bismo ovo trebali donijeti i ja predlažem da prihvatimo ovo kao što je na odboru jednoglasno prihvaćeno. Hvala vam. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Kolega Forjan. Pa evo ja se zahvaljujem dogradonačelnici na obrazloženju. Međutim, pripremajući se za ovu točku dnevnog reda, mi bi imali ispred oporbe nekoliko pitanja. Dogradonačelnica je samo u završnom dijelu, znači rekla oko tih nekakvih rokova. Želim dobronamjerno podsjetiti da je rok za usklađivanje bio 31.12.2013. godine. To vjerujem da svi znamo koji pratimo materijale i želim ispred kluba vijećnika postaviti par pitanja i vjerujem da ćemo dobiti nešto konkretnije odgovore za njih i na kraju toga ćemo se i usuglasiti. Prvo pitanje je zbog čega se je do sada čekalo na tu podjelu, ako sam već spomenuo da je sukladno odredbama državnog standarda rok bio 31.12. Drugo, koji je rok za tu podjelu? Kako i na koji način se to planira realizirati? Naravno, sve nas zanima koliko će to otprilike koštati, koliko će biti tehnički otvoreno novih radnih mjesta, jer ipak kad idemo na donošenje takvih zaključaka, bilo bi dobro da ipak imamo u prilogu nešto takvoga, pa se znamo u tom smjeru odredi, da nam se ne bi događalo da donosimo odluku za čiju realizaciju na kraju krajeva pod nazivom čekanje stjecanja uvjeta možemo još pričekati prilično vremena. Pa evo, ja bih kratko onda molio, ako nam se može prije samoga glasanja dati nešto konkretnije vezano na ovu cijelu pitanje koje sam spomenuo oko same realizacije, oko svega ostaloga. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Ja se zahvaljujem kolege Ernestu na pitanju, jednim dijelom sam i odgovorila u ovoj svojoj zadnjoj rečenici, kao što je on rekao, da je to jedan proces koji traje, sve se odvija u dogovoru sa ministarstvom. Najprije treba napraviti jedan elaborat podjele, dakle točno ono što ste vi kolega rekli, vidjeti što, gdje, kamo, koliko nakon toga uskladiti sve pravne akte, naravno opet sa dogovorom u ministarstvu. To je proces koji traje i ja se toplo nadam da će to tijekom jednog kraćeg perioda, u ovom trenutku ne mogu točno reći kada, biti realizirano. Dakle, sve u dogovoru sa ministarstvom, ništa mimo toga. Zahvaljujem. Ima još zainteresiranih za raspravu? Ako ne, zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o pokretanju postupka podjele dječjeg vrtića Tratinčica Koprivnica na dvije ustanove. Ko je za? Konstatiram da je gradsko vijeće sa 19 glasova jednoglasno donijelo predloženi zaključak. Prelazimo na točku 7. A to je donošenje odluke o izmjenama i dopuni odluke o mjerilima za financiranje djelatnosti predškolskog odgoja i sufinanciranje djelatnosti dadilja na području grada Koprivnice, pa molim predsjednicu odbora
Odbor je većinom glasova 5 za i 2 protiv podržao ovaj prijedlog ove odluke. Zahvaljujem. Želi li predlagateljica se obratiti? Ne, dobro. Otvaram raspravu. Kolegica Karolina Vidović. Evo, moram objasniti zašto smo na odboru bili protiv. Naime, uložili bi amandman, odnosno dva amandmana na ovaj prijedlog odluke o izmjenama i dopuni odluke o mjerilima za financiranje djelatnosti predškolskog odgoja i sufinanciranje djelatnosti dadilja na području grada Koprivnice. Molili bi pravnu službu da prouči. Naravno da znamo da postoji možda zloupotreba da se djeca prijave prebivalište u Koprivnici, a roditelji nisu s područja Koprivnice, no mislimo da se možda ovdje slučajno, naravno, izuzela činjenica da imamo u našem gradu i dosta djece koja su možda u udomiteljskim obiteljima. Tako da izraz roditelji smatramo da bi trebalo ići i riječ ili skrbnici, a i djeca koja nam možda dolaze iz drugih krajeva Hrvatske, jer su ovdje u nekim udomiteljskim obiteljima, možda trenutačno još uvijek nemaju prebivalište na području grada, nego još uvijek samo boravište. Stoga predlažemo da se članak 1 vaš izmjene ove odluke promijeni. Amandman bi naš glasio: u odluci o mjerilima za financiranje djelatnosti predškolskog odgoja i sufinanciranje djelatnosti dadilja na području grada Koprivnice, glasnik grada 4/13, 1/14, 7/14, u članku 2. točka 1. iza riječi "na području grada Koprivnice" doda zarez i riječi "odnosno boravištem na području grada Koprivnice", misli se na djecu, ako se radi o djeci u udomiteljskim obiteljima, čiji roditelji ili skrbnici s kojima žive u zajedničkom kućanstvu imaju prebivalište na području grada Koprivnice. Također, drugi amandman, a vezan je za članak 2. izmjena, predlažemo da glasi: sufinanciranje troškova iz stavka 1. ovog članka osigurava se djeci s prebivalištem na području grada Koprivnice, odnosno boravištem na području grada Koprivnice ako se radi o djeci u udomiteljskim obiteljima, čiji roditelji ili skrbnici s kojima žive u zajedničkom kućanstvu imaju prebivalište na području grada Koprivnice. Stavak 3 se također onda briše, a u dosadašnjem stavku 4, koji postaje stavak 3 alineja 3, predlažemo da se mijenja i glasi: dokaze o prebivalištu djece ili boravištu djece ako se radi o djeci u udomiteljskim obiteljima, te roditelja ili skrbnika s kojima žive u zajedničkom kućanstvu. Zahvaljujem. No dobro, idemo dalje s raspravom. Možemo sad dobro? Da provedemo raspravu, pa ću dati pauzu da se predlagatelj očituje o tome. Slažete se, ne? Idemo dalje, onda kolega Suvalj se javio. Aha, dobro. Kolega Tetec se javio. Dobit ćete pauzu. Ja bi isto u sličnom smjeru, ali nešto malo ipak drugačije. Nemam amandman, ali volio bih kad bi se ta odluka ipak razmotrila i vidjela u budućnosti, možda bi ju trebalo i promijeniti. Želim reći, biti, koji je smisao sufinanciranja u našem gradu? Zašto nešto sufinanciramo i kome sufinanciramo? Po mom mišljenju je da uvijek sufinanciramo ljude, naše građane, koji u našem gradu doprinose svojim, dakle, nekakvim porezom na dohodak ili nešto, i koji, dakle, temeljem toga imaju i pravo od strane grada dobiti nešto za taj novac koji uplaćuju u gradski proračun. Ovakvom odlukom
gdje smo se samo vezali na to da roditelji moraju imati prebivalište, možda se gubi taj smisao. Ja ću reći jedan primjer. Imam kolegu koji, dakle, ima prebivalište u Koprivnici i dijete mu je prebivalište, ali ima boravište i porez plaća u drugoj općini. Taj čovjek će dobiti, znači, sufinanciranje od strane grada za svoje dijete, a ne daje ni jednu kunu u gradski proračun. Moguće je. A ima i obrnuti slučajeva. Dakle, ima slučajeva ljudi koji nemaju ovoga prebivalište u Koprivnici, ali imaju boravište i plaćaju porez u Koprivnici. I taj čovjek nema pravo na sufinanciranje. Dakle, ja samo ovdje apeliram da se razmotri koji je smisao toga i koje ljude sufinanciramo, a koje ne, i da se možda ta odluka doradi u budućnosti, ako sam u pravu. Ali vidim da Ivica klima, možda nisam u pravu. Dobro. Dobro. Idemo dalje sa raspravom. Ima još zainteresiranih za raspravu? Nema. Zaključujem raspravu. Kaj? Aha, dobro. Ok, onda pauza 5 minuta za pregled amandmana i očitovanje predlagatelja. I onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Ali ja vas molim da se ne razilazite po kafićima.